Među 50 najbržih rastućih poduzeća Srednje Europe, Ensoft je jedina tvrtka iz Bosne i Hercegovine koja se plasirala u 17. izdanje ovog natjecanja i osvojila 5. mjesto po uspješnosti u razvoju poslovanja. Nema neke posebne tajne uspjeha i mi smo isto tako iznenađeni sa tim da smo tu negdje u blizini sa Poljskom koja ima značajan broj stanovnika, mnogo veći zapravo nego BiH i na kraju u biti jako nam je važno da smo tu i da su Deloitte kao jedna vrhunska organizacija zapravo i prepoznali naš uspjeh i uvrstili nas na tu ljestvicu. Ponosni na činjenicu da imaju uspješne zaposlenike koji pridonose njihovom razvoju, ističu kako im nedostaje developera za rad na projektima. Ovo 5. mjesto također ima još veću vrijednost s obzirom na to da su ove godine proširili svoje poslovanje na 2 nova tržišta. Značajan neki rast naših prihoda u zadnje 4 godine, što je bio jedan od kriterija za rangiranje na toj ljestvici, je bio od 1760%, što je ipak neka značajna cifra i za nas, a možda i za čitav BiH. Iako nisu osvojili nagradu Green Frog koja se dodjeljuje na nacionalnoj razini te na razini Srednje Europe, 5. mjesto također im je izazov, jer Ensoft u nadolazećim godinama postavio si je još jedan cilj – nadmašiti sam sebe.